Petak, 8.7.2022. Nalazim se na kupalištu kod Vila Elit. Prošlog tjedna naš sugrađanin Željko bio ovdje na kupanju i tada je uočio da kroz jednu narančastu cijev na ovom mjestu se izlijeva jedna mutna, smrdljiva tekućina. On je pomislio da je riječ o fekalnim vodama. Snimio je 3-4 klipa i poslao prijateljima. Jedan od njih, i to baš Maro je, snimke je proslijedio meni, a ja sam onda sročio prijavu vodopravnom inspektoru da iziđe na lice mjesta, da ispita o čemu se radi, što to istječe i u svakom slučaju da donese određene mjere. Vodopravni inspektor je nevjerojatno promptno izišao na lice mjesta, navodno utvrdio je da nisu isticale da nisu fekalne tekućine isticale, ali iz nekih drugih razloga je naredio da se cijev ukloni, odnosno začepi. I to se doista i dogodilo. Društvo Royal Resorts je narančastu cijev koja se nalazi baš ovdje, ispod mene, u pravcu snimanja, je odstranilo, a mjesto gdje je bila rupa nakon odstranjenja, eno tamo, su začepili. Eno, začepili su je, betonirali su je, nabili su kamena i betona, pa ćemo vidjeti što će se zbivati dalje. Naime, to što je začepljeno, i dalje unutra negdje ostala cijev. I ona se opet jednog dana može tako čepiti i nešto novo nalijepiti. Ali sada je tako. Za neko vrijeme, možda za uvijek, ovdje neće ništa isticat. Eto. Ovaj slučaj je riješen jako brzo. Od prijave do izvršenja proteklo je manje od tjedan dana.